Stajala sam pred ogledalom u predvorju hotela Esplanade u Zagrebu, namještajući biserni ogrlic moje bake iz Dubrovnika. Bio je 15. travnja, godišnja svečanost tvrtke Kovačević & Partneri, jedne od najprestižnijih odvjetničkih tvrtki u Hrvatskoj. Moja tamnoplava haljina od hrvatskog dizajnera Matije Vujs savršeno je pristajala, namjerni izbor za večer koja će promijeniti sve. Zovem se Ana Marić, imam 40 godina i udana sam za Marka već 15 godina. Upoznali smo se na Pravnom fakultetu u Zagrebu, oboje ambiciozni studenti s velikim snovima. Marko je sada viši partner u tvrtki, dok ja radim kao direktorica financija u istoj kompaniji. Ono što većina ne zna je da potječem iz stare splitske pomorske obitelji. Moj djed je bio vlasnik brodarske kompanije, a ja sam naslijedila značajno bogatstvo koje je omogućilo Marku da postane partner u tvrtki. Kristalna dvorana hotela bila je spektakularna, s lusterima iz bečke radionice i pogledom na trg Bana Jelačića. Uzela sam čašu pjenušca iz Istre s poslužavnika, uživajući u finim mjehurićima. Tada sam ih vidjela. Marko je stajao kraj terase s pogledom na park Zrinjevac i nije bio sam. Petra Novak, 28 godina, naša nova pripravnica, nosila je crvenu haljinu koju sam vidjela na izvodu njegove kreditne kartice. 5.000 eura iz butika na Ilici. Razgovori oko mene postupno su utihnuli. Pogledi su se prebacivali između mene i njih kao na teniskoj utakmici na Umagu. Gospođa Kovačević, supruga osnivača, prišla mi je sa izrazom sažaljenja. Draga Ana, možda bi trebala... Nasmiješila sam se mirno. Hvala Mirjana, ali ja sam točno gdje trebam biti. Prošla sam kroz dvoranu s gracioznošću plesačice iz HNK. Svaki korak bio je proračunat, moje držanje besprijekorno. Godine satova baleta u mladosti konačno su služile svrsi. Dobra večer, Marko. Dobra večer, Petra. Prekrasna haljina. Iz onog butika na Ilici, zar ne? Marko je problijedio. Ana, nisam te očekivao, rekla si da ideš u Rijeku na sastanak s talijanskim klijentima. Sastanak je završio ranije. Znaš kako su Talijani, uvijek žure na večeru. Petra je pocrvenjela i instinktivno se uhvatila za Markovu ruku. Gesta nije prošla nezapaženo. Sam gospodin Kovačević promatrao je scenu iza svojih naočala. Otišla sam do šanka gdje mi je Josip, koji radi ovdje već 30 godina, pripremio gemišt bez da sam tražila. Treba li vam snage večeras, gospođo Marić? Ne, Josipe. Slavlje. Sljedeći sat prošao je kao šahovska partija. Kružila sam među gostima, smijala se šalama naših najvažnijih klijenata, raspravljala o novom zakonu o trgovačkim društvima sa starijim partnerima. Ali osjećala sam kako napetost raste. Mobiteli su diskretno izlazili, poruke su letjele. Skandal stoljeća odvijao se pred njihovim očima. Ivan Babić, Markov glavni konkurent za mjesto predsjednika uprave, prišao mi je. Ana, žao mi je zbog ove neugodne situacije. Ako trebate bilo što, dodirnula sam mu ruku. Hvala, Ivane, ali uvjeravam vas, imam sve pod kontrolom. U 22 sata gospodin Kovačević uzeo je mikrofon za svoj tradicionalni govor. Govorio je o hrvatskoj izvrsnosti, našem širenju u Beč i Ljubljanu, o prestižnim klijentima koje smo stekli. Onda je došao trenutak koji sam čekala. Objavio je da je Marko kandidat za novog upravnog direktora tvrtke. Pljesak je bio mlak, isprekidan neugodnim pogledima u mom smjeru. Marko se uputio prema pozornici. Petra još uvijek priljepljena uz njegovu ruku kao školjka za stijenu. Počeo je svoj govor, govoreći o viziji, inovaciji, hrvatskim obiteljskim vrijednostima. Tada sam ustala. Zvuk moje stolice o parket odjeknuo je dvoranom. Svi pogledi okrenuli su se prema meni. Prišla sam pozornici, moje cipele zveckale su po mramornom podu. Oprostite, Marko, ali htjela bih reći nekoliko riječi. Marko me gledao moleći očima. Ana, ovo stvarno nije trenutak. Gospodin Kovačević mi je dao znak da nastavim. Izvolite, gospođo Marić. Naposljetku, vi ste dio obitelji Kovačević & Partneri toliko dugo. Uzela sam mikrofon, moj glas bio je kristalno jasan. Dame i gospodo, dobra večer. Htjela bih iskoristiti ovu priliku da podijelim nešto vrlo važno s vama. Kao što možda znate, Marko i ja prolazimo kroz delikatan period. Tišina je bila apsolutna. Čak su se i konobari ukočili.
Ono što ne znate je da smo prije braka potpisali predbračni ugovor kod javnog bilježnika Ante Jurića, najuglednijeg u Zagrebu. Ugovor koji sam dala sastaviti odvjetnici Martini Šimunović, specijalistici za obiteljsko i imovinsko pravo. Možda znate njenu reputaciju, vodila je razvode nekoliko najpoznatijih hrvatskih poduzetnika. Marko je postao bijel kao krč. Ana, molim te, ovaj ugovor određuje da u slučaju dokazane nevjere kriva strana gubi sva prava na zajedničku imovinu. Stan na Pantovčaku, vila u Rovinju, kuća na Hvaru, dionički portfelj vrijedan 6 milijuna eura i najvažnije, udjeli u tvrtki Kovačević & partneri. Izvukla sam omotnicu iz svoje torbe. Imam ovdje fotografije, izvode kreditnih kartica, rezervacije u hotelu Regent. 25 noćenja u 4 mjeseca. Uvijek isti apartman, uvijek isto vrijeme. Također imam izjave pod zakletvom od 3 zaposlenika hotela, propisno ovjerene od licenciranog privatnog detektiva. Petra se odmakla od Marka i pokušavala se stopiti s gomilom. Ali nisam završila. Postoji još nešto što biste trebali znati, gospodine Kovačević. Gospođica Novak nije samo pripravnica. Ona je kći Stjepana Novaka, osnivača odvjetničkog ureda Novak & Sinovi, vašeg glavnog konkurenta. Nije li fascinantno da mlada žena s pristupom svim našim povjerljivim spisima bude tako bliska našem najvećem rivalu? Eksplozija žamora u dvorani bila je zaglušujuća. Gospodin Kovačević je naglo ustao. Je li to istina, gospođice Novak? Petra je mucala. Ja, nije kako izgleda, nikad nisam otkrila, nastavila sam, nemilosrdno. Također sam otkrila da je 5 naših najvrijednijih klijenata misteriozno prešlo u ured Novak & Sinovi prošlog mjeseca. Isti klijenti kojima je Petra bila zadužena. Kakva nevjerojatna koincidencija. Vrata dvorane su se otvorila. Odvjetnica Martina Šimunović ušla je, praćena s 2 asistenta i dostavljačem. Krenula je ravno prema Marku i predala mu omotnicu. Gospodine Marić, ovime ste službeno obaviješteni o postupku razvoda zbog preljuba. S obzirom na nepobitne dokaze, savjetujem vam da nađete izvrsnog odvjetnika, iako iskreno, vaši izgledi su prilično loši. Zatim se okrenula prema gospodinu Kovačeviću. Gospodine, gospođa Marić me također ovlastila da vas obavijestim da podnosi ostavku, s trenutnim učinkom. Pridružit će se grupi Agrokor kao izvršna direktorica za financije. Oduševljeni su što mogu pozdraviti nekoga njenog kalibra i integriteta. Tada se Marko srušio. Klonuo je na stolicu, glavu u rukama. Ana, kako si mogla? Bila je greška. Mogu sve objasniti. Greška? Nasmijala sam se. I smijeh je odjeknuo dvoranom. Greška koja je trajala 6 mjeseci. Greška koja te koštala 400.000 eura u darovima i putovanjima? Ne, Marko. Greška je bila misliti da ću šutjeti. Spustila sam mikrofon i krenula prema izlazu. Vani, na trgu Bana Jelačića, netko me čekao. Tomislav Radić, nasljednik jedne od najstarijih zagrebačkih obitelji i vlasnik lanca hotela. Diskretno smo se viđali 10 mjeseci od kako sam otkrila Markovu aferu. Kako je prošlo? Upitao me, omatajući me svojim kašmirskim kaputom. Teatralno. Vrlo hrvatsko zapravo. Svi su bili pristojni dok nisu bili. Sljedeći tjedni bili su medijski vrtlog. Priča je kružila po svim poslovnim krugovima od Zagreba do Dubrovnika. Marko ne samo da je izgubio položaj u tvrtki Kovačević, već je suspendiran iz Hrvatske odvjetničke komore zbog teškog kršenja profesionalne etike. Petra se suočila s optužbama za industrijsku špijunažu i kršenje povjerljivosti. Razvod je bio brz. S predbračnim ugovorom i dokazima o preljubu, sudac nije oklijevao. Dobila sam stan na Pantovčaku, vilu u Rovinju, kuću na Hvaru i najvažnije, Markove udjele u tvrtki, koje sam odmah prodala Ivanu Babiću za značajnu svotu. Ali pravo iznenađenje došlo je 6 mjeseci kasnije. Bila sam u svom novom uredu u Agrokoru, kada mi je asistent najavio posjetiteljicu. Bila je to Petra. Promijenila se. Mladenačka arogancija je nestala, zamijenjena iskrenom poniznošću. Kosa joj je bila skupljena u jednostavan rep, odjelo skromno, ali dobro skrojeno. Gospođo Marić, Ana, mogu li razgovarati s vama? Pozvala sam je da sjedne. Što mogu učiniti za vas, Petra? Htjela sam se ispričati. Iskreno. I zahvaliti vam.
Zahvaliti mi? Podigla sam obrvu. Otvorili ste mi oči. Bila sam glupa, manipulirana. Marko mi je obećao brda i doline, ali htio je samo informacije koje sam mogla pružiti. Moj otac odrekao me se kada je sve izašlo na vidjelo. Kaže da sam osramotila obitelj. Promatrala sam ovu slomljenu mladu ženu. Podsjetila me na mene samu, prije 15 godina, kada sam vjerovala da je udaja za Marka vrhunac postignuća. Što ćete sada učiniti? Ne znam. Moja karijera u Hrvatskoj je gotova. Razmišljam o preseljenju u Irsku, početi ispočetka. Razmislila sam trenutak, zatim podigla telefon. Marija, možete li me spojiti s Patrickom O'Brienom iz našeg ureda u Dublinu? Recite mu da imam kandidatkinju za program osposobljavanja za usklađenost. Da, znam da je neobično. Recite mu da je to osobna usluga. Petra me gledala nevjerujući. Zašto to činite? Zato što smo obje bile žrtve istog muškarca. I zato što svatko zaslužuje drugu priliku. Ali Petra, ovo je vaša jedina prilika. Nemojte je propustiti. Imala je suze u očima. Neću vas razočarati. Obećavam. Godinu dana kasnije dobila sam pismo iz Dublina. Petra je briljirala u svojoj novoj ulozi i upravo je unaprijeđena. Bila je zaručena za profesora na Trinity Collegeu i činilo se da je pronašla mir. Marko je, međutim, nestao iz zagrebačkih društvenih krugova. Zadnje što sam čula bilo je da radi kao financijski savjetnik za malu tvrtku u Osijeku. Njegova reputacija uništena, karijera u ruševinama. A ja? Procvjetala sam kao nikad prije. U Agrokoru sam utrostručila plaću i pronašla svoje pravo zvanje. Tomislav i ja vjenčali smo se u našoj vili u Rovinju, okruženi lavandom i dragim ljudima. Ovaj put, bez kompliciranih ugovora. Nisu nam trebali. Ponekad, kada prođem pored esplanade, sjetim se te travanjske večeri. Trenutka kada sam uzela mikrofon i povratila svoj život. To nije bila osveta, bila je to pravda. Bio je to trenutak kada sam prestala biti žrtva i postala autorica vlastite priče. 2 godine kasnije dobila sam pismo koje me duboko dirnulo. Došlo je od Milice, Markove majke. Ova elegantna, kulturna žena iz Dubrovnika uvijek me tretirala s ljubavlju i poštovanjem. Draga moja Ana, pisala je svojim lijepim rukopisom. Znam da nemam pravo kontaktirati te nakon onoga što ti je moj sin priredio, ali htjela sam da znaš da sam uvijek prepoznavala kakva si izvanredna žena. Marko je bio budala što te je izgubio. Rekla sam mu to, ali bio je previše ponosan da sluša. Imam nešto za tebe, nešto što ti s pravom pripada. U omotnici je bio ključ i adresa sefa u Privrednoj banci Zagreb. Unutra sam pronašla obiteljski nakit obitelji Marić, veličanstvene komade koji datiraju iz vremena Austro-Ugarske, i pismo Markovog oca napisano nedugo prije smrti. Supruzi mog sina, glasilo je pismo. Ako ovo čitaš, znači da je Marko napravio grešku protiv koje sam ga upozoravao. Dopustio je da njegov ponos uništi ono najdragocjenije. Ovaj nakit pripadao je mojoj prabaki, snažnoj ženi koja je preživjela Prvi svjetski rat u Dalmaciji. Zaslužuje da ga nosi netko tko poštuje njenu hrabrost. Čuvaj se, Ana, i ne dopusti da te Markova izdaja pomrači. Plakala sam čitajući te riječi. Suze zahvalnosti i zatvaranja poglavlja. Čak i u njegovoj obitelji bilo je ljudi koji su vidjeli moju vrijednost. Danas, 5 godina nakon tog nezaboravnog gala, sjedim u svom kutnom uredu s pogledom na zagrebačke tornjeve. Moja kći Lana, 3 godine, igra se u dječjem kutku koji smo posebno uredili za nju. Tomislav mi se pridružuje na ručku u restoranu Dubravkin put svakog utorka, tradicija koju smo uspostavili. Osnovala sam zakladu Feniks, koja nudi pravnu i psihološku potporu ženama zarobljenim u manipulativnim vezama. Već smo pomogli više od 700 žena da preuzmu kontrolu nad svojim životima. Prošli tjedan pozvana sam da održim predavanje na Pravnom fakultetu u Zagrebu, mom alma mater. Tema: žensko vodstvo i važnost integriteta u poslovanju. Predavaonica je bila prepuna. Kada sam stupila na podij, vidjela sam desetke mladih žena sa očima sjajnim od ambicije i nade. Ali vidjela sam i starije žene, neke s onim pogledom koji sam predobro poznavala. Pogled onih koje su izdane, ponižene, ali još uvijek traže snagu da se podignu. Dame i gospodo, počela sam, prije 5 godina doživjela sam najgoru i najbolju večer svog života. Najgoru, jer sam morala javno suočiti se s muževljevom izdajom.
Najbolju, jer je to bila noć kada sam odlučila da nikad više neću dopustiti da netko drugi određuje moju vrijednost. Govorila sam sat vremena. O hrabrosti, otpornosti, ali i o oprostu. Ne oprostu koji sve opravdava, već onom koji oslobađa. Ispričala sam Petrinu priču, kako se obnovila. Spomenula sam čak i Marka, bez gorčine, kao primjer što se dogodi kada se moć pomiješa s manipulacijom. Ovacije na kraju bile su dirljive, ali ono što me najviše dirnulo bile su žene koje su mi prišle nakon. Jedna, profesorica na Filozofskom fakultetu, povjerila mi je da je upravo napustila nasilnog muža, inspirirana mojom pričom. Druga, studentica prava, rekla je da se odlučila specijalizirati za obiteljsko pravo kako bi pomagala drugim ženama. Te večeri, vozeći se kući kroz osvjetljene ulice Zagreba, razmišljala sam o putovanju. Ovaj grad koji je svjedočio mom preporodu. Mislila sam o svim preprekama koje sam prevladala, pobjedama koje sam osvojila. Tomislav me čekao slanom zaspalom u naručju. Kako je bilo? Šapnuo je. Nadahnjujuće, odgovorila sam. Osjećam kao da sam zatvorila krug. Promijenila si živote večeras, rekao je ljubeći me. Kao što si promijenila moj. Stavljajući Lanu u krevet, šapnula sam joj. Bit ćeš jaka, zlato moje. Bit ćeš neovisna. I nikad nećeš dopustiti da ti itko kaže da vrijediš manje nego što stvarno vrijediš. Priča o mojoj konfrontaciji na gala večeri postala je legenda u hrvatskim poslovnim krugovima. Priča se na Ekonomskom fakultetu, citira na seminarima o vodstvu. Ali za mene to nije priča o osveti. To je priča o preporodu. Nedavno sam dala intervju za Gloriju. Novinarka me pitala imam li ikakvih žaljenja. Pažljivo sam razmislila prije odgovora. Ne žalim za ničim, rekla sam. Čak ni za godinama izgubljenim s Markom. Jer te godine su me naučile tko zaista jesam. Pripremile su me da postanem žena kakva sam danas. Žena koja zna svoju vrijednost i više se ne boji pokazati je svijetu. Novinarka me zatim pitala koji savjet bih dala ženama u sličnim situacijama. Moj odgovor bio je jednostavan. Ne čekajte da vam netko pruži pravdu. Uzmite je. S elegancijom, s inteligencijom. Ali uzmite je. Vaš život pripada vama. Ne dopustite da vas itko uvjeri u suprotno. Prije nekoliko mjeseci srela sam bivšu kolegicu iz tvrtke Kovačević. Rekla mi je da sada koriste moju priču kao studiju slučaja u njihovoj etičkoj obuci. Ironija me nasmijala, ali najveće iznenađenje došlo je prije 3 tjedna. Dobila sam poruku na LinkedInu. Bio je to Marko. Nakon 5 godina tišine. Ana, pisao je. Znam da nemam pravo kontaktirati te. Samo sam htio reći da konačno razumijem. Razumijem što sam izgubio, što sam uništio svojom glupošću i arogancijom. Ne tražim oprost, znam da ga ne zaslužujem. Samo sam htio reći da si bila u pravu. U svemu. Nadam se da si sretna. Zaslužuješ to. Pročitala sam poruku 3 puta. Zatim sam je izbrisala. Ne iz ljutnje, već zato što je pripadala zatvorenom poglavlju mog života. Marko je bio dio moje prošlosti. Moja sadašnjost i budućnost bili su drugdje. Večeras, dok pišem ove riječi u svoj dnevnik, Lana mirno spava u susjednoj sobi. Tomislav radi u svojoj radnoj sobi na planovima za našu novu kuću na Braču. Život je sladak, pun, bogat značenjem. Da mi je netko rekao prije 5 godina da će najgora poniženja mog života dovesti do moje najveće sreće, ne bih im vjerovala. Ali točno to se dogodilo. Te noći u travnju, kada sam uzela mikrofon i otkrila istinu, učinila sam više od uništavanja toksičnog braka. Izgradila sam temelje svog novog života. Život u kojem me više ne definira moj muž, već moja vlastita postignuća. Život u kojem je ljubav utemeljena na uzajamnom poštovanju, a ne na manipulaciji. Život u kojem mogu gledati svoju kćer u oči i sa sigurnošću joj reći da nikad ne smije prihvatiti manje nego što zaslužuje. To je prava pobjeda. Ne spektakularna osveta, ne Markovo javno poniženje, čak ni milijuni koje sam povratila. Prava pobjeda je pretvaranje boli u snagu, izdaje u oslobođenje, kraja u novi početak. A kada me žene pitaju kako sam pronašla hrabrost učiniti ono što sam učinila, uvijek dajem isti odgovor. Hrabrost je već bila tu, u meni, u vama. Samo je čekala pravi trenutak da se otkrije. I ponekad taj trenutak dolazi kada dotaknete dno, jer kada ste na dnu, jedini put je prema gore.
Moja priča nije jedinstvena. Tisuće žena svakodnevno doživljavaju slične situacije. Razlika je što sam ja imala sredstva, obrazovanje, potporu potrebnu za obranu. Zato sam osnovala zakladu Feniks. Tako da svaka žena, bez obzira na svoju situaciju, može pristupiti alatima koji su joj potrebni za preuzimanje kontrole nad svojim životom. Sljedeći tjedan otvaramo naš 5. centar za pomoć, ovaj put u Splitu. Već imamo planove za Rijeku i Osijek. Moj san je da jednog dana nijedna žena ne osjeća da je zarobljena u toksičnoj vezi zbog nedostatka sredstava ili podrške. Tomislav me ponekad zadirkuje govoreći da sam svoju ljutnju pretvorila u carstvo. Nije u krivu. Ali to je carstvo izgrađeno na uzajamnoj pomoći, poštovanju i dostojanstvu. Carstvo u kojem je svaka žena kraljica vlastitog života. Te večeri u Esplanadi, prije 5 godina, naučila sam temeljnu lekciju. Ne možemo kontrolirati postupke drugih, ali uvijek možemo kontrolirati svoju reakciju. I ponekad, najbolja reakcija nije tiho otići, već otići s vatrenjem, osiguravajući da se pravda zadovolji. Nisam svetica. Ne pretvaram se da je moja osveta bila čista ili altruistična. Bila je osobna, visceralna, potrebna. Ali ono što je počelo kao osveta pretvorilo se u nešto veće. Misiju, svrhu, razlog postojanja. Danas, kada se gledam u ogledalo, vidim ostvarenu, ispunjenu ženu, voljenu i poštovanu. Vidim majku koja može biti primjer svojoj kćeri. Vidim suprugu koja je jednaka svom mužu. Vidim poslovnu vođu koja svoju moć koristi za pomoć drugima. I sve zahvaljujući čovjeku koji je mislio da me može zgaziti bez posljedica. Ironija je ukusna. Marko je htio sve. Svoju karijeru, svoju ljubavnicu, svoju pokornu ženu. Izgubio je sve. Ja sam samo htjela poštovanje. Dobila sam puno više. Kad bih morala sažeti ovih 5 godina u jednu rečenicu, bila bi ova. Najbolja osveta je dobro proživljen život, a moj život danas je izvanredan.